Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Počinje Dnevnik, ovo su vijesti dana. Marinko Čavara, predsjednik federacije, osudio napade i govor mržnje prema hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini, kojim se svakodnevno služi unitaristička bošnjačka politika. Musliman koji je otkrio temelje najstarije crkve u BiH u svom dvorištu, dočekao i dan njenog blagoslova. Turizam cvjeta u našoj zemlji, stari most pun turista, Hercegovina širi svoju ponudu. Led balonom iznad Hercegovine, nova turistička atrakcija. Naša ekipa, prva je televizijska ekipa koja se upustila u ovu avanturu. Bili smo na ljetnom kazališnom kampu u selu Grahovčići pokraj Travnika. Požar koji je danas u poslijepodnevnim satima izbio na području od Graca prema Bročancu u općini Neum, zaprijetio je kućama. Na terenu su svi neumski vatrogasci sa svim raspoloživim sredstvima i vozilima. U pomoć vatrogascima priteklo je lokalno stanovništvo obzirom da je područje zahvaćeno požarom dosta veliko. Iz civilne zaštite uoči početka našeg dnevnika kazali su kako borba u obrani kuća i maslenika još uvijek traje. Predsjednik Federacije BiH Marinko Čavara za naš dnevnik prokomentirao je odluku visokog predstavnika Kristijana Šmita o nedavnom nametanju takozvanih tehničkih izmjena izbornog zakona, a istovremenom izbjegavanju nametanja rješenja kojim se osiguralo da Hrvati biraju svoje legitimne političke predstavnike. Razočaran je što nitko od međunarodnih dužnosnika nije osudio izljeve mržnje prema Hrvatima na prosvjedima koji su prethodili Šmitovoj odluci. Pa da se ne radi o ozbiljnim stvarima, bilo bi veoma smiješno donijeti izmjene izbornog zakona u smislu da nezakonito izborno povjerenstvo koje je politički organizirano od strane Stranke demokratske akcije ima mogućnost kažnjavati koga hoće u izborno vrijeme, ne oduzeti njima legitimitet i ono što rade, je jasno apsurdno. S druge strane, da podleći takvom pritisku, pokazati toliki strah od jedne rulje na cesti, to je apsurdno. Apsurdno u smislu da neko želi pokazati da želi dobro Bosni i Hercegovini, a za to imaju i mehanizama i trebali imati i snage kroz institucije. Međutim, apsolutno su pokazali da se prestrašili, progonstvo visoki predstavnik Šmit, koji onda opet, umjesto da uradi što treba, da poništi sve izmjene Vašingtonskog i Dejtonskog sporazuma koje su radili visoki predstavnici, on opet prijeti hrvatskom narodu koji najviše se bori i za Dejton i za Vašington, za evropske vrijednosti, evropske integracije, NATO integracije, tako da iz tog razloga je apsurdno i smiješno. Međutim, radi se vrlo ozbiljnim stvarima, radi se o tome da želi nekom omogućiti da se Bosna i Hercegovina islamizira, a to jasno pokazuju sve bošnjačke stranke, sve stranke koje su prosvjedovale. Možete pogledajte, toliko bijesa i mržnje iskazano prema hrvatskom narodu zato što želi da ima legitimne svoje predstavnike. Zar pametnom treba išta više reći? Sva mržnja koja nam dolazi s druge strane, i to je apsurdno, pokazuje se i ona utemeljena u tome da želite oduzeti hrvatskom narodu pravo da bira svoje predstavnike. To je nevjerovatno. I to je nevjerovatno da tako se javno iskazuje, tako se javno pokazuje i koliko ne nailazi na osudu nijednog intelektualca, nijedne međunarodnih predstavnika koji bi trebali, da kažemo, štiti takve vrijednosti u Bosni i Hercegovini. U bugojanskom mjestu Vesela straža danas je nadbiskup vrh bosanski u miru Vinko kardinal Puljić blagoslovio novosagrađenu crkvu Gospe od Anđela, koju je uglavnom svojim sredstvima sagradio poduzetnik Husein Smajić. On je to obećao učiniti još prije 8 godina, kada je na svom imanju slučajno otkopao temelje kasno-srednjovjekovne katoličke crkve, a naglasio je danas kako je sve to učinio kako bi u Bosni i Hercegovini bilo više razumijevanja i poštivanja, kao i zajedničkog suživota. Čudesna priča o poduzetniku Smajiću, kardinalu Puljiću i gradnji katoličke crkve u bugojanskom mjestu Vesela straža zvuči skoro pa nestvarno za naše BH neprilike. Javnost o tomu manje više sve zna. Husein Smajić je na svom imanju prije 8 godina, kopajući bazen, naišao na ostatke katoličke kasno-srednjovjekovne crkve. Ne samo da je angažirao struku da taj arheološki biser konzervira i ispita, nego je, primajući Večernjakov pečat za osobu godine 2015. istaknuo kako će pored arheološkog otkrića sagraditi i novu crkvu. Rečeno, učinjeno. Zašto sam to učinio?
za ljubav ovog naroda, za ljubav naše zemlje koja se zove Bosna i Hercegovina, za ljubav jedinstva i za ljubav da se ne razvajamo po nacionalnosti, nego da se poštujemo kao ljudi, a ne da budemo sada neka plemena, ajmo biti ljudi. To sve činim za mir, poštovanje među ljudima i tako dalje. Sve je ovdje u Veseloj straži rađeno u dogovoru s nadbiskupijom Vrbosanskom i kardinalom Puljićem, a on je danas blagoslovio crkvu posvećenu Gospi od Anđela. Ona je zapravo na svoj način čuvanje pamćenja naše prošlosti i našeg pouzdanja u Gospin zagovor, jer će to biti Gospa od Anđela, zavjetna crkva, i zato naš svijet itekako je posebno pobožan Gospi, i vjerujem da je to na današnji dan Gospin, kad se može postići potpuni oprost, okupio ovaj svijet. Ali molim vas, strogo pravno gledano, je li ovo crkva Vrhbosanske nadbiskupije? Ovo je crkva Vrhbosanske nadbiskupije, vlasništvo župe Bugojno. To spada pod upravu župnika u Bugojnu, a ispod crkve bit će prostor za muzej s kojim će upravljati gospodin Husein, dokle muzej. Kad prestane muzej, to opet ostaje sve vlasništvo župe. Veliki broj vjernika i susjednih župa cijele Hercegovine, ali i Hrvati Bugojna raseljeni širom svijeta, bio je danas u Veseloj straži. Mislim da je dobrota njegova i ljudskost sve to napravila i spojila. I vas iz Tomislav grada dovela, ovdje na današnji dan. Da skupa svi slavimo, da se veselimo i da budemo dio ovog velikoga susreta. Ja sam iz naselja ovdje Garačić, a ovo sve pripada Veseloj straži. I onda dođe rat i što dalje? Pa je u ratu, dosta smo izgubili, ja isto, oca, ja sam bio ranjen, brata. Tako, onda sam odselio u Split, dole sam završio školu i dole sad živimo, ženio sam se. Drago mi je da ovo tu pokrenuto ponovo, da je, tako, baš mi je puno srce danas. A svijet je željan mira i oprosta. Običan svijet. To je ono što motivira mene osobno. Crkva je posvećena Gospi od Anđela i kardinal je posvetio i zazvao Božji blagoslov na nas sve. Znači, sami ste vidjeli koja je to građevina gore iskopina. Znači, to je naša starina koju su uništili Turci, Otomani dolaskom. I onda je Husein Smajića dirnut time, sve to obnovio, popravio, iskopo i onda je napravio tu građevinu, tu crkvu. Ali kažete da je i s vašim roditeljima i prije rata bio dobar susjed. Znači, moj pokojni otac i Husein su još od prije koliko godina zajedno su se družili, surađivali, bili su prijatelji. Onda smo mi to prenijeli, znači na nas, mi smo sa Huseinom nastavili da se i s Vesnom družimo i da budemo kao jedna obitelj. Ni Hudini ne bi u ovaj prilog uspio ubaciti sve što smo zabilježili danas u Veseloj straži. Zato arheologa Stipana Dilbera, kustosa muzeja u Tomislavgradu i priču o Jeleni Kotromanić, jedinoj ženi vladarici srednjovjekovne Bosne, čije su kosti možda pronađene u ovoj srednjovjekovnoj katoličkoj crkvi, ostavljamo za drugi put. Američki predsjednik Joe Biden potvrdio da je u američkom zračnom napadu u nedjelju ujutro na Kabul u Afganistanu ubijen vođa Al-Kaide Egipćanin Ayman al-Zawahiri, što je najveći udarac toj militantnoj skupini otkako je njezin osnivač Osama bin Laden ubijen 2011. godine. Pravda je zadovoljena i ovog terorističkog vođe više nema, rekao je Joe Biden u govoru iz Bijele kuće, dodajući kako nije bilo civilnih žrtava. Naše obavještajne službe locirale su Zawahirija početkom godine. Afganistan nikad više neće biti utočište za teroriste, dodao je Biden. Ayman al-Zawahiri bio je Al-Kaidin vođa, te stariji vođa islamističkih organizacija koje su organizirale i sprovele terorističke napade u Sjevernoj Americi, Aziji, Africi te na Bliskom istoku. Al-Zawahiri bio je drugi i posljednji emir egipatskog islamskog džihada, često je nazivan i kao desna ruka Osame bin Ladena, a bin Ladenovi biografi opisuju ga kao pravi mozak Al-Kaide.
Al-Zawahiri, egipatski kirurg za kojeg je SAD nudio 25 milijuna dolara za njegovu glavu, pomogao je koordinirati napade 11. rujna 2001. godine, u kojima je ubijeno gotovo 3000 ljudi. Američki su obavještajci s velikom pouzdanošću utvrdili da je ubijeni muškarac bio Zawahiri, rekao je novinarima viši dužnosnik administracije. Nije bilo drugih žrtava. Posljednjih godina nekoliko se puta šuškalo o Zawahirijevoj smrti, a dugo se govorilo da je bio lošeg zdravlja. Ponovno iz naše zemlje. Prijedlog izmjena i dopuna proračuna HNŽ-a za 2022. godinu ozbiljan je i sveobuhvatan dokument kojim je ova vlada potvrdila svoju širinu, a prije svega odgovorno i racionalno upravljanje javnim financijama. Prema riječima predsjednika vlade, usprkos brojnim preprekama i izazovima, vlast je uspješno odgovarala na sva iskušenja, a kroz ove izmjene i dopune proračuna vidljivo je da se želi napraviti još snažniji iskorak u korist cjelokupne zajednice, svih građana, cijeloga društva, naveo je Herceg. Vlada HNŽ-a usprkos brojnim preprekama uspješno je odgovorila svim izazovima te time napravila snažan iskorak u korist građana ove županije. Besplatni udžbenici, jednokratna novčana pomoć za nezaposlene, kao i potpora za nezaposlene trudnice, tek su neki u nizu točaka koje je ova vlada usvojila. Unatoč svim krizama, brojne su krize sigurnosne, financijske, ekonomske, zdravstvene, pandemijske, mi smo kroz ovo cijelo vrijeme uspjeli sačuvati stabilnost javnih financija, nije na nikad dovedeno u pitanje, kao što nikad nije bilo dovedeno u pitanje funkcioniranje svih važnih, vitalnih segmenata društva, i s tim smo na neki način posebno ponosni. Izmjene i dopune proračuna HNŽ-a za ovu godinu su veće za skoro 50 milijuna maraka. Vlasti zadovoljne. Taj zakon je težak 49 milijuna i 993 tisuće maraka. Znači jedno vrlo značajno povećanje prihodovne strane, a isto tako i rashodovne strane proračuna. Tu svakako treba reći da se u dijelu tih sredstava nalazi onaj grant kojeg smo mi dobili sa razine Federacije Bosne i Hercegovine u iznosu 19 milijuna i 400 koji je dodijeljen kantonima, odnosno županijama, kako bi mogli financirati određene projekte. Korisnici budžeta i svi oni koji su žive na prostoru kantona na neki način osjete povećanje ovoga budžeta, odnosno ovih izmjena i dopuna budžeta Hercegovačko-neretvanskog kantona. Po stvorenim izmjenama i dopunama proračuna Zakona o dopunskim pravima branitelja i kroz izmjene i dopune proračuna stvorili preduvjete da još dvije generacije uvedemo u egzistencijalnu naknadu od 1.10. ove godine. Radi se o godištima 70. i 69. koji će već od 1.1.23. imati pravo na egzistencijalnu naknadu. Vlada usvojila prije 5 mjeseci jednu odluku o izradi strateškog plana braniteljskog poduzetništva gdje mi želimo onu najosjetljiviju nezaposlenu kategoriju branitelja integrirati u društvo kroz rad. A s druge strane, oporba nezadovoljna. Što se tiče rebalansa budžeta, nažalost, mi smo odustali od amandmana s obzirom da prethodno iskustvo nam pokazuje da sve što pripremimo na kraju se odbije. Iz vlade su na kraju naveli kako kroz 7 godina rada ove vlade, ovo je najbolji proračun HNŽ-a po visini i obujmu, ali i po sadržaju i kvaliteti. Mostar bi za nove godine mogao dobiti nove cijene vodnih usluga, odnosno posebno naplaćivanje vode, kanalizacije i odvodnje. Veliki problem vodovodu predstavljaju ilegalni priključci zbog kojih višim naseljima prijeti nestašica. Od početka iduće godine Mostarci bi mogli plaćati novu cijenu vodnih usluga. Ne znam, nešto sam danas čuo kad sam baš bio vodovodu plaćao da hoće nešto za kolektor isto da povećaju. Ne znam da li je to u redu, nisam upućen stvarno. Mama je to sve i sestra, ja ne znam, vjerujte mi, ali čini mi se da je zapadno gore, ona Čilička općina jako skupa voda. Sad ovdje u Mostaru ne znam, vjerujte mi. Pa mislim da je veći problem nedostatak vode nego cijena. Gdje živite točno pa imate s tim problem? Tu sam u gradu, ali imam iskustvo sa nedostatkom vode i mislim da je to veći problem nego sama cijena. Mislim da bi ljudi imali urednu uslugu, mislim da im cijena toliko ne bi bila problem. Šta ja znam, to trebam dati, ne bi rada da me isključuju, nije lako dati. Mislim, ona 400 maraka priključaka kad ga odnese, onda malo je teže. Direktor vodovoda Anton Vidača kaže kako sadašnja cijena vode nije ispravna jer javno poduzeće vodovod naplaćuje samo vodu, a ne kanalizaciju, odvodnju i druge usluge.
Imamo danas situaciju u mjestima gdje ne postoji kanalizacija, ljudi plaćaju odvoz, pražnjenje septičkih jama, a kroz cijenu vodnih usluga sufinanciraju i kanalizaciju onim dijelovima grada koji je imaju. Tako da to u tome dijelu je to pravednije. Plan je da u vodovodu do kraja godine izračunaju nove cijene, nakon čega idu prema gradu s prijedlogom najnižih cijena za potrošače. Ali ukupna suma vode i odvodnje bi trebalo nešto porasti. Ali nije to, ne očekujem ja tu nekakav značajan skok, da će naš izračun pokazati neki drastično poskupljenje cijene. Ne znam, to se radi o nekim postocima, nije to Problem koji muči vodovod i zahtjeva njihov veliki angažman su ilegalni priključci, zbog čega je pojačan inspekcijski nadzor. Pa nestašice vode je upravo bilo u višim naseljima, u višim zonama, upravo iz ovih razloga. Znači, mi nigdje nemamo problem zimi. Zimi je svugdje vodoopskrba uredna. Nema nigdje. Ali ljeti se poveća potrošnja, odnosno isporuka vode u te više zone isporučuje za 400-500%, a fakturirana voda ostane ista. To je dovoljno pokazatelj. Količina vode koju Mostar raspolaže dovoljna je da pokrije sve potrebe građana, zaključuje Vidačak. Grahovčići, kao i cijela župa Brajković i druga sela u kojim žive Hrvati travničkog kraja, nose tešku priču iz protekloga rata. Rijetki su se vratili, a sada se bore kako život u tim povratničkim mjestima učiniti ugodnijim. Selo je za ljetnih mjeseci življe nego inače. U posjet su došli raseljeni Travničani. Kako bi tamošnjoj djeci ljetni raspust učinili zanimljivijim, organizirali su i dvotjedni ljetni kazališni kamp. Projekt je podržao i Središnji državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Nema puno djece u Grahovčićima. Nešto ih je više preko ljeta kad im dođu rođaci i prijatelji iz inozemstva. Zajedno se raduju ljetnom kazališnom kampu. Pred njima su dva tjedna lijepog druženja na kojem će naučiti nešto novo. Projekt su osmislili Gradsko kazalište Mladih Vitez i Udruga Klik iz Travnika. Ono što je naša intencija dugoročno napraviti od ovog jednu lijepu tradiciju i sigurno smo kako ćemo već sljedeće godine, kako će ovaj kamp biti u punom smislu riječi kamp, dakle da ćemo sljedeće godine vjerojatno ovdje biti nekih tjedan dana, znači neprekidno boraviti, noćivati i zajednički raditi puno toga prije svega vezano za kazalište, ali i sve ono što se tiče kulture mladih ljudi. Mata i Stjepan su iz Švicarske i kažu lijepo im je u Bosni. Pa sviđa mi se dobro, sve okej. Raduješ se što ćeš se lijepo družiti? Ma ja, radujem se puno, nove prijatelje upoznat. Ovdje sam došao malo kod babe i dide, zato dido malo boli noga, zato sam da ovdje vidim malo kako je ovdje, da uživam ovdje. Sviđa ti se? Sviđa, predobro, bolje nego u Švicarskoj. Ivan i Petar žive u Brajkovićima. Prvih 5 razreda osnovne škole završili su u područnoj školi u Grahovčićima. Nastavit će u Novoj Biloj. Uživaju u ljetnom raspustu, a vesele se i novim sadržajima. Ovdje živim već 11 godina u Brajkovićima. Ovdje se osjećam super. Evo, kako provodiš ljetni raspust? Ima li djece? Pa ima, ali pola ljudi se odseli pa ide u inostranstvo, pa tako jedan nas 10 skupić za igrat nogomita. Idemo ovako na bazene, idemo skupati i onda tako. I ovdje mi je ovako odlično, ljeto provodim tako što treniram, odem na bazene i tako to, eto. Idem babi u posjet u bolnicu i eto. Aha, a šta treniraš? Nogomit. I koji je to klub? Nogometni klub Romari. Ide li taj nogomit? Ide. A raduješ li se ovom kampu? Radujem. Je li ima sad malo ovdje u Brajkovićima više djece? Aj, i nema nas toliko, eto. Ali bitno je da nas ima. Sastanemo se ovako za nogometa. Župa Brajković ima 13 sela. Najveće je Grahovčići. Nekad je imalo i oko 1300 žitelja. Danas ih je tamo tek 80. Evo, kao što možete vidjeti, ova mjesna zajednica je zadnjim ratom doživjela veliki kolaps i po broju stanovnika i po uništenoj infrastrukturi. Znači, u ovoj mjesnoj zajednici sve su kuće bile porušene, tako da i povratak i obnova sasvim malo krenuo. Oni koji nisu fizički u svom rodnom kraju jesu srcem. U Švicarskoj su organizirani kroz kulturno-sportsku zajednicu koja podržava mnoge projekte, a podržali su i ljetni kazališni kamp u Grahovčićima. Cilj udruge je prvenstveno povezanost sa ljudima koji su vani i kontakt sa ljudima iz rodnog kraja i rodnim krajem, održavanje svih tih
dragocjenih vrijednosti kao što su groblja ili crkva ili jednostavno povezanost ljudi. Bez udruge bi to bilo ništa. Tečaj glume vodiče član Gradskog kazališta Mladih Vitez, diplomirani glumac Marko Mirković. Na kraju je planiran i prigodan igrokaz te predstava Gradskog kazališta Mladih Vitez, na koje su svi dobrodošli, poručuju organizatori. Projekt je podržao i Središnji državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Turistička sezona u Hercegovačko-neretvanskoj županiji je u punom jeku. Očekuje se rekordan broj gostiju u ovoj godini, a vrijedno se radi na brendiranju Hercegovine kao turističke regije. Nakon dobre predsezone, veliki broj gostiju u Hercegovačko-neretvansku županiju stigao u jeku ljetne sezone. Gostima u Mostaru ne smetaju ni velike vrućine, a dolaze iz brojnih zemalja svijeta. Većina njih želi imati uspomenu na ovaj grad i stari most, a svi su oduševljeni ljepotama grada na Neretvi. Planirao sam preletiti dronom preko mosta jer je prekrasan. Zato sam ovdje. Bio sam ovdje i prošle nedjelje kada su bili skokovi s mosta. Bilo je sjajno. Tek sam došla. Nije jednostavno proći biciklom, ali je prelijepo. U Mostaru su zadovoljni svi, od gostiju, ugostitelja pa sve do uličnih prodavača, koji nakon dvije godine konačno staju na noge. Ima i Čeha, ima i Poljaka, ima i Njemaca, ima Turaka, Arapa, ima stvarno ih ima. Pa tu je puno, stvarno. Nije ta neka kupovna moć, izvolite, kupovna moć nije neka, ali jest, opet ima. Iz turističke zajednice ističu kako bi ovo mogla biti rekordna godina. Nakon pandemije turisti su se vratili u velikom broju. Nije još se dostigao taj broj, ali još je godina teče. Ako se nastavi ovakav trend, dakle, pa će sezona još potrajati, zavisi naravno od puno faktora. A ove godine se očekuje puno i od podsezone, tako da se ostvare ta očekivanja. Mogli bi se dostići brojke iz 19. godine prema našim predviđanjima. Osim obaranja rekorda, potrebno je goste zadržati duže vremensko razdoblje u Hercegovini, tako da je to idući cilj turističke zajednice. Stanje u Neumu nakon otvaranja Pelješkog mosta je odlično, a dnevno imaju preko 15.000 gostiju. Hotelski smještaj je, kapacitet su puni, dok ovo privatni smještaj vjerujem da još ima. Iz turističke zajednice za kraj su rekli kako bi trebali imati što više sadržaja, događanja i novih turističkih proizvoda kako bi zadržali turiste. U Međugorje jučer počeo Mladifest, a očekuje se 50.000 mladih iz cijelog svijeta. I u nastavku dnevnika o turizmu. Čovjekova stara želja da leti je davno ostvarena i balonima na vrući zrak. Oni su danas turistička atrakcija, a zanimljivim spletom okolnosti takva ponuda je zaživjela u Hercegovini. U idućim minutama upoznajte strance koji su se ovom poslu odlučili okušati upravo ovdje, a mi smo prva domaća televizijska ekipa koja je s njima poletjela. Prve ozbiljnije najave da će let balonom na vrući zrak biti unutar turističke ponude Zapadne Hercegovine su došle na sajmu gospodarstva. Da ove godine ćemo najvjerovatnije imati i panoramske letove na vrući zrak balonima iznad cijele Hercegovine, ne samo županije Zapadno-Hercegovačke. Onda smo upoznali ekipu koja stoji iza ove priče. Ljudi s hrpom talenata odlučili su se kroz svoju, a posljedično i našu avanturu, otvoriti registrirani posao ovdje. Sve počinje od Ajbarga koji je u Turskoj stekao iskustvo i dozvole za sve kategorije leta balonom, a prema dostupnim informacijama trenutno je jedini u BiH. Yeah, doing my own ballooning job was in my ideal for quite long time and actually I am a professional pilot. I am working in industry for 14 years. Now it is my own company. Our own company, and this is a little bit different story basically. I am happy. I am very much happy to come here because this is a very beautiful country. No dobro, idemo se vinuti u zrak. Rano je jutro na Grudskom polju pokraj jezera Krenica, dok mi uživamo u pogledu, naš pilot ima pune ruke posla. This burner is passive now. I am changing the tube for this burner. And I will activate a new tube while keeping the balloon in balance. I can land here. Okay, so I will catch you until you, we can leave the camera.
Now my direction is to the safe and open fields and I have to maintain this level. I don't want to balloon dive to the ground that much and that is why I am at the same time talking with you just keeping the balloon in there. How far in the sky we are now? Right now we are approximately 20 meters from the ground level. We are rising up with 1 meter per second. Ana je došla u ovu priču zaljubivši se jednom prilikom u letove i ajbarka. Odlučila je proći trening za pilota balona. I was living in Poland. I am still working as an electrical engineer. I am working in a let's say paperwork in a certification. But I was always looking for something extraordinary. I was doing many different things than the other people. But I was always attracted to flying. I always wanted to fly somehow. For, you know, I never had enough courage to try. So when I was young, I was thinking maybe I will become a stewardess or something, but I was never thinking that I can become a pilot. Bez potpore sa zemlje nema ni leta. Uz Ajbarka troje Poljaka su dio ovog tima i da bi uspješno krotili zakone fizike, bile su potrebne godine. Ono što su najviše htjeli objasniti su procesi i pravila leta balonom. Any kind of general aviation is a serious industry. And the idea of flying for an outsider and the flying itself in reality is quite different things. You have to be always aware of every single moment. Baloni na vrući zrak, automobil, gorivo za oboje, sve to treba održavati, ali entuzijazam koji smo pronašli i kod ostatka ekipe je dobar znak. I really like this place. It's a lot of sun, a lot of nice people. You never been here before? I was on holidays. We know Anna for a long time, I think, a few years. Yes, and she just invited me and Dagmara to help her to fly in Poland, and then we can try to fly with her. Yeah. And you said, yeah. Adventure, hell yeah. Yeah, yes, like this, exactly like this. We quit our jobs and move here with Anna to help her to settle the company here. Sve ono što vas zanima vezano za let, bilo privatno, bilo poslovno, možete saznati preko njihove internetske stranice. Hoće li njihov odabir živjeti ovdje, biti uspješan, ovisi i o nama, to jest koliko znamo prepoznati originalne priče i pomoći im da postanu naš zaštitni znak. S letom iznad Hercegovine završavamo naš večerašnji dnevnik. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak večeri uz program televizije Herceg Bosne.